Ivan Šreter je za mene jedna velika osoba. Smatram da je on živio u prvoj crkvi, prvih 4-5 stoljeća, da bi njega sigurno proglasili mučenikom i svetim, jer on je to bio. Kad sam dobio ponudu za snimanje filma o doktoru Ivanu Šreteru, odmah mi je postalo jasno da se radi o čovjeku iznimna života. Ivan je rođen u Pakracu 22. prosinca 1951. godine kao prvo od troje djece Danice i Josipa. Imao sam dojam da on ima neki talenat u sebi koji će se prije ili kasnije morati pojaviti u javnosti i u životu. A to je da on se kao da sprema na nešto što će njegov život označiti kao veliki mučenički, ali i nešto što će ostati kao sjajno svjetlo našem hrvatskom narodu. Kako je situacija postajala sve neizvjesnija, a poglavito nakon početka Balon revolucije, postajali smo sve više u strahu kako će se razvijati situacija u Pakracu. Bilo je očito da predstavnici lokalnih Srba ne primaju sa potrebnom lojalnošću demokratske promjene do kojih je došlo u Hrvatskoj. Ivanu je skrenuta pažnja da bude oprezniji, da s puno više opreza ide u njihova sela i inicira te razgovore. Očekivao je da će ti ljudi vratiti, da će ga razumjeti, da će vratiti isto mjeru. To je bila jedan njegov zabluda. Ja sam ga na to upozoravao, ali on je rekao meni: Ante, to su ljudi kojima se mora prići na takav način. Imenovan je prvim predsjednikom općinskog odbora HDZ-a. To mu je zapravo i bio razlog zašto je navukao mržnju Srba. Iako on u svim svojim nastupnim govorima pozivao na mir i nenasilje, pa je malo i čudno zašto ga nisu poslušali, nego su ga ipak uzeli na metu, jer je zapravo bio najistaknutija politička ličnost ovog kraja. Pa nas dva smo i komunicirali i kontaktirali. Čak smo išli zajedno u sela da bi pokazali da prvi čovjek HDZ-a i prvi čovjek SDS-a imaju dijalog, razgovarao i da smirimo te tenzije. On je bio veoma umiren tih čovjek, human, kao doktor, kao liječnik. Nije bio prepoznatljiv u smislu neke velike političke retorike, mislim, isključivih poruka, govorio o tom miru, toleranciji, vidio se da voli Hrvatsku, da je spreman za Hrvatsku učiniti mnogo toga. I taj naš kontakt koji smo imali, nažalost, on se odmah svodio na naše kontakte zbog incidenata koji se pojavili. Tu je bio dosta neoprezan i u jednom takvom nesretnom danu pao je u Kukunjevcu, u njihovu zasjedu, u njihove ruke. Ja sam dovezen iz bolnice Pakrac u selo Branešci. U selu Branešci su me istovarili iz auta i u domu počeli ispitivati. Ispitivali su me o mojim odnosima sa doktorom Šreterom, o načinu suradnje sa doktorom Šreterom. Nakon toga su me ovo stavili u tu jednu prostoriju gdje su me još jedno vrijeme tukli i iza toga su me ujutro dovezli u ovu kuću. Doktor Šreter bio jezivo istučen. On je imao prelom lijeve podlaktice, imao je prelom lijeve skapule, lijeve lopatice i bio je sav plav, nije bilo komadića kože na tijelu koja nije bila plava. Doktor Šreter je počeo 23. štrajk glađu i jeo je samo kupine koje sam ja nabrao na ovoj živici oko ove kuće. Sjećam se 6.10.1991. kad mi je rečeno: doktor Šreter je ubijen, tebe ćemo pustiti kad budemo htjeli. Smatram da je prošao super život, da je u pravom trenutku odgovorio do kraja na izazove svog života. Mislim da bi on ponovio sve i sve bi išao ponovo.
samo da bi postigao mir i da bi postigao Hrvatsku na svome. Da je tu među nama, on mislim da bi rekao, draže mi da sam ja poginuo nego da je neko zbog mene poginuo. Smatram da je to primjer koji bi mnogi ljudi trebali slijediti, ne samo stari njegova generacija, već i mlađi ljudi poput nas, naše generacije, bez problema da bi to mogli usvojiti. Dakle, on bi trebao biti promulgiran kao svetac mirotvorac. Čim čovjek postupa prema neprijatelju s ljubavlju, on je vrhunski kršćanin i mučenik. On je zapravo objektivno svetac. Sramota je neizbrisiva za Pakrac da zajedno živeći minirate nam ulazna vrata u crkvu u koju ne idete. Razoriste svetog Josipa koji je prošao i prvi i drugi svjetski rat. Ogradite se od ekstremista! Recite ko je to, pa se ogradite od njega. Zločin je stavljati eksplozive i pod javne zgrade i pod naše domove. Mi vam takvim načinom nećemo vratiti, a vi se ogradite od ljudi koji to rade. Sjećanje na doktora Ivana Šretera ne bljedi, dapače s protekom vremena sve jasnija i njegova slika i njegov lik, a bome i njegovo djelo i poruke koje je širio kao jedan veliki mirotvorac, kao jedna velika hrvatska žrtva Domovinskog rata. Nek mu je vječna hvala i slava za sve što je učinio za naš grad Pakrac, za našu slobodnu i nezavisnu Republiku Hrvatsku.